jedan veliki komunalno-infrastrukturni projekt namijenjen onim najmlađima, jedan manji prometni, te jedan zeleni koji će dovesti do velikih ušteda uz pripremu osječkih groblja uoči blagdana svih svetih, teme su koje su obilježile tjedan u gradu Osijeku. Više o svemu u novom izdanju emisije Osijek Info. Već broj radnika na gradilištu u Mirnoj ulici u Tenji sugerirao kako se ozbiljnom poslu radi. U svega mjesec i pol dana izvođači su odradili građevinski najzahtjevniji dio posla. Ovo je najveći vrtić od prijavljenih vrtića u ovom programskom razdoblju. Vrtić je površine 1330 kvadrata. Prizemanje naravno visine 3 do 4 metra, ovisi kako na kojem dijelu. Najzahtjevniji dio je iza nas, zaključujemo ga s ovom pločom da napokon izlazimo iz zemlje. Danas se postavlja preko 30 tona armature i oko 400 kubika betona. Tako da radovi idu svojom dinamikom. Rok za dovršetak radova je u proljeće 2025. kada će i Tenje dobiti vrtić za više od 100 djece. Kao jedan od ukupno 5 vrtića na području Osijeka koji će se izgraditi ili dograditi u sklopu nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Gdje je od 6,5 milijuna eura ukupne vrijednosti vrtića, preko 4 milijuna eura iz su nepovratnih sredstava. Konkretno za ovaj vrtić vrijednost radova je 1,8 milijuna eura, a bespovratna sredstva su čak 1 milijun eura. Tako da smo uistinu zadovoljni. Ja ću vas podsjetiti da do trenutka kada sam preuzeo odgovornost za vođenje grada Osijeka, da je do 2021. godine u Osijeku izgrađena 2 vrtića, mi ćemo do 2025. izgraditi 3 i dograditi 2. Čime bi se konačno trebali stvoriti uvjeti da se u osječke vrtiće svake godine upišu baš sva prijavljena djeca. Od trenutka kad sam postao gradonačelnik do danas imamo 32 skupine više, 80 odgojiteljica na neodređeno vrijeme više, te smo povećali iznos kojima financiramo vrtiće sa 5,5 na 8,7 milijuna eura. A pritom se značajna sredstva ulažu i u infrastrukturnu obnovu te opremanje. Za opremanje, didaktičku opremu, literaturu smo uložili 600 tisuća eura. Osim što se vrtići u gradu Osijeku nisu gradili, nisu se niti obnavljali. Mi smo na projekt energetske obnove prijavili dječji vrtić Mačkamama, vrijednost projekta 1,9 milijuna eura. Evo, mogu reći da nam je odobreno 900 tisuća eura bespovratnih sredstava, gdje ćemo energetski obnoviti dječji vrtić Pčelicu, Tratinčicu i centralnu kuhinju. Tako da nastavljamo i dalje ulagati u vrtiće, nastavljamo širiti kapacitete, nastavljamo i u dijelovima grada gdje nije bilo vrtića, poput Tenja ovdje, poput Cvjetnog naselja, nadogradnja određenih vrtića, te čekamo presudu Visokog trgovačkog suda, s obzirom da želimo proširiti kapacitete u centru grada. U centru grada u ovom trenutku jedna srednja škola od koje smo mi zatražili da izađe. Na sudu smo, prvostupanska presuda je bila u korist grada Osijeka, sada čekamo presudu Visokog trgovačkog suda, nadamo se povoljnom ishodu za grad Osijek, te ćemo tamo također prilagoditi za djecu i osnovati, to jest napraviti tamo dječji vrtić. Ovaj u Tenji trebao bi u proljeće 2025. otvoriti svoja vrata za više od 100 mališana. U ulici Augusta Tinaujevića u Sarvašu rekonstrukcijom otresnice znatno je podignuta sigurnost u cestovnom prometu. Grad Osijek je zapravo krenuo u izradu dugotrajnih i asfaltiranih otresnica kako bi upravo rad naših poljoprivrednika bio što bolji, kako bi sigurnost na prometu u konačnici na prometnicama u mjesnom odboru Sarvaš bila što bolja i što sigurnija. Vrijednost ovih radova je 54 tisuće eura, Unikom je naša tvrtka Unikom je izvršila upravo te radove. Cesta, odnosno otresnica, je dužine 570 metara, od toga je 500 metara širine 3,20, 70 metara 4 metra širine. Radili smo, odnosno nekih tjedan dana su bili izvođeni radovi i osim ugradnja asfalta koji je 7 cm, rađene su i bankine od drobljenog kamena.
U mjesnom odboru Sarvaš povećana su sredstva za poboljšanje komunalne infrastrukture za 10%. Možemo najaviti da ćemo isto tako asfaltirati i obnoviti i urediti ulicu Hrvatskih junaka vrlo uskoro, gdje ćemo isto tako raditi na poboljšanju odvodnje ukupnoj vrijednosti 144 tisuće eura. Isto tako smo nedavno završili radove zajedno s našim vodovodom u ulici Vjekoslava Celestina, gdje smo zapravo uveli 30 priključaka, kanalizacijskih priključaka, kako bi se građani mjesnog odbora Sarvaš mogli priključiti i na kanalizacijsku mrežu. Ovo je bila druga posljednja prometnica koja je bila vrlo kritična i u vrlo lošem stanju, i evo, mi smo izuzetno zadovoljni i zahvalni što grad Osijek čuje naše molbe, čuje naše pozive i sufinanciraju i reagiraju na projektima koji su zapravo od velike važnosti za Sarvaš. Iako ova investicija nije velika s financijske strane, za stanovnike ulice Antuna Tina Ujevića realizacija ovog projekta znači mnogo. Bila je zaista u jako lošem stanju i stvarno smo zahvalni i sretni što je ovo napravljeno. Fali nam malo širine, ali evo, objasnili su nam da to trenutno nije moguće zato što je to otresnica. Ali evo, zahvalni smo i htjela bi zaista pohvaliti djelatnike Unikoma koji su to napravili ono stvarno brzo, u roku tjedan dana, vrlo korektno. I dok je nova otresnica riješila problem u ulici Antuna Tina Ujevića, ostalo je otvoreno pitanje ruševne zgrade u samom središtu Sarvaša. Početkom godine dio građevine se velikim dijelom urušio. Kontaktirali smo potom i naše komunalne redare i građevinsku inspekciju. Sada je taj predmet pod rješavanjem građevinske inspekcije. Evo, ja sam upravo neki dan kontaktirala građevinsku inspekciju da vidim u kojoj je to fazi. Znači, izdali su rješenje za uklanjanje oštećenja same zgrade, kontaktirali su vlasnike i dali su vlasnicima određeni rok kada bi to oštećenje trebali ukloniti. Mjesni odbor Sarvaš poduzet će i sve daljnje korake koji su u njihovoj nadležnosti. Obzirom da i dalje ide vrlo sporo rješavanje tog problema, mi ćemo ovih dana gledati i osigurati javnu površinu ispred same zgrade, jer nam se preko puta nalazi škola u kojoj imamo gotovo 150 učenika i evo, znači, grad Osijek i mi kao mjesni odbor, jel, da osiguramo tu javnu površinu ispred same ruševine, da nam, evo, ne da Bog da se neko ne ozlijedi. Problem je i neriješeno vlasničko pitanje. Upozorenje komunalnih službi došlo je na adresu nekadašnjeg vlasnika koji je krenuo u uklanjanje svog dijela ruševine, no sve je zaustavljeno jer je većinski vlasnik zbog svega zvao policiju, te je rušenje vanjskog zida do ulice prekinuto. Zeleno i digitalno smjer je kojega je zacrtala Europska unija za aktualno financijsko razdoblje. Osijek je već krenuo u tom smjeru postavljajući solarne elektrane na javne zgrade u svojem vlasništvu. Prije nekoliko godina to je bio slučaj sa zgradom srednjoškolskog igrališta koje je bezbrižno što se energije tiče, a onda je uslijedio i nastavak istog projekta. Prvotno je bilo predviđeno da se napravi samo fotonaponska elektrana na dvorani Jug, snage 150 kW. Međutim, zahvaljujući mjerama Vlade Republike Hrvatske, odnosno tome što je ukinut PDV na izgradnju solarnih elektrana, nešto se uštedilo na projektu, tako da su kasnije još napravljene dvije elektrane manjeg kilovata po 30 svaka, jedna je ovdje u kulturnom centru gdje se nalazimo, ili dobro sam rekao, na kulturnom centru gdje se nalazimo, i na dječjem vrtiću Latica, tako da kroz prvu fazu ovog projekta koji je provođen od 2019. do 2022. i sad ovim tijekom ove godine ukupno smo povećali za 300 kW tu snagu od obnovljivih izvora energije. Potrebe javnih zgrada u vlasništvu grada Osijeka procijenjene su na približno 4 megavata. Zahvaljujući do sad postavljenim solarima proizvede se približno 800 kWh, što je 20%. Sve to na tragu je zelenog plana Europske unije koji kroz zelenu tranziciju želi do 2050. ostvariti Europu kao prvi klimatski neovisni kontinent.
Isto tako na tom tragu ide i grad Osijek, da ovo je samo jedan u nizu projekata podizanja te energetske učinkovitosti na području našeg grada, odnosno javnih ustanova kojima grad kao takav upravlja, i to je, kao što i sami znate, rezultiralo da je grad Osijek bio dva puta laureat prestižne nagrade EcoCity. Ove solarne elektrane na dvorani Jug 2, te kulturnom centru i vrtiću Latica postavljene su u sklopu projekta Green Energy 2.0, razvoj i promocija energetske učinkovitosti i održivog urbanog okoliša u gradovima prekogranične regije Hrvatska-Srbija. Nositelj projekta je Novi Sad, partneri grad Osijek i Građevinski arhitektonski fakultet Osijek, koji je organizirao i radionicu u sklopu projekta. Na radionici će biti riječi o energetskim certifikatima, kako obnovljivi izvori energije mogu utjecati na energetske razrede zgrada. Nakon toga reći ćemo nešto o potencijalu korištenja sunčeve energije i na kraju ćemo govoriti o rješenjima temeljenim na prirodi, odnosno Nature Based Solution, ono što smo primjenjivali u oba ova projekta. Projekt završava krajem ovoga mjeseca, ukupna mu je vrijednost približno 330 tisuća eura, od čega je 85% sufinancirala Europska unija. Nakon završetka osnovne škole, Tija i Mila nisu se puno predomišljale. Željele su upisati u ugostiteljsko-turističku školu. Idem u ugostiteljsko-turističku školu u Osijeku za hotelsko-turistički tehničar smjer. Odabrala sam taj smjer zato što jako volim jezike i želim se baviti time. Želim se baviti turizmom i idu mi jezici općenito. Voljela bi raditi na moru ili možda negdje vani. Zašto tamo? Pa zato što volim putovati dosta i volim ići u druge države. Prije toga praktično znanje će skupljati u novo otvorenom Akademisu, regionalnom centru ugostiteljsko-turističke škole, koji ovih dana primio je svoje prve stanare. Dobrodošli. Ja dolazim iz Orahovice. Jako nam se sviđa općenito tu i jako je, imamo lijepu lokaciju. Nismo očekivali da će biti ovako izgledom lijepo. Iz Orahovice bi bilo daleko putovati, stoga će ove djevojke svoje srednjoškolske dane provesti unutar ovih prostorija. Ovdje će učenici i dalje moći stanovati, ali i obavljati praksu unutar svečano otvorenog Akademisa. Dobili smo stvarno jedan onako izniman objekt sa kvalitetnom i moderno opremljenom kuhinjom, sobama za smještaj naših gostiju, naših učenika, predavača i svih onih koji se budu uključili u sustav ne samo obrazovanja, nego i stručnog usavršavanja i sposobljavanja. I evo jedan poligon na našem petom katu za provedbu praktične nastave vježbi iz područja posluživanja. Nakon što je unutar projekta Virtus vrijednog 24 milijuna kuna ranije već adaptiran praktikum Srednje strukovne škole Vinkovci, na završnoj konferenciji predstavljeno je i ono urađeno u Osijeku. Upravo ovaj regionalni centar ima svoju veliku ulogu, odnosno važnost u povezivanju gospodarstva, ali ja bih prije svega rekla tržišta rada, ono što zaista govorimo već duži niz godina, da unutar strukovnog obrazovanja je vrlo bitno imati učenje temeljeno na radu. Osigurati će se ovako većem broju učenika još kvalitetnije školovanje. Inače, do sada je naša ugostiteljsko-turistička škola prepoznata kao jedna od najboljih u Republici Hrvatskoj. To dokazuju sustavno godinama, prvim mjestima na različitim natjecanjima. Dakako da će i u ovom sektoru oni pokazati sve ono što mogu dati kao dodatnu vrijednost obrazovanju. Infrastruktura koja će svakako omogućiti učenicima da kvalitetnije i bolje akceptiraju sve one bitne stvari vezane za nastavu, da imaju kvalitetne praktikume, no svakako i učiteljima da se dodatno pomogne razvijati njihove djelatnosti. Možemo reći da nam je jako drago da je ovaj projekt došao na sam kraj. Ja bih rekla da to nije zapravo kraj projekta, nego zapravo jedan veliki početak. Gradu Osijeku kao najboljoj kontinentalnoj destinaciji urbanog turizma definitivno projekt ugostiteljsko-turističke škole predstavlja dodanu vrijednost. Zadovoljni učinjenim su profesori i učenici, na kojima sada preostaje samo da bruse svoje znanje. Doviđenja i dođite nam opet. Kao i svake godine na Dan svih svetih na groblju prisjećamo se svojih najmilijih koji više nisu s nama. Kako bi lakše pristupili grobljima, građanima je i ove godine omogućen besplatan prijevoz. Želimo da naši građani što ljepše provedu i zapravo obilježe Dan svih svetih kako bi se sjetili svojih najmilijih, i ono što zapravo apeliramo, da maksimalno koriste
gradski prijevoz, obzirom da je grad Osijek organizirao besplatan gradski prijevoz na Dan svih svetih. GPP je na Dan svih svetih omogućio besplatan javni gradski prijevoz na svim linijama, to je bitno naglasiti, i isto tako je bitno naglasiti da će taj dan linije prometovati po nedjeljnom voznom redu. Kako naša tramvajska linija 1, koja danas radimo prijevoz busevima radi modernizacije tramvajske infrastrukture, tako i sve ostale autobusne linije. Tog dana linije će se i dodatno pojačati. Taj dan ćemo pojačati dodatnim vozilima liniju od Juga 2 do bolnice i uvešćemo dvije izvanredne linije. Znači, prva će biti izvanredna linija Mio Gajev trg Centralno groblje, a druga ovdje od Mačka Mame do Centralnog groblja. Frekvencija polaska će biti sat vremena za prvu izvanrednu liniju, znači što se tiče Mija, a sa Mačka Mame svakih 20 minuta. Krećemo ujutro odmah u 7 sati i vozit ćemo do 18 po potrebi i duže. Ono što moram napomenuti da smo ove godine, znači, neće biti dopušten ulaz privatnim automobilima kada je u pitanju Centralno groblje i 31.10. a i na dan, odnosno na blagdan svih svetih, znači 31. i 1. Jer je prevelika koncentracija ljudi, evo upravo iz tog razloga mislimo da groblje mora biti, ajmo reći, mjesto počivanja naših najmilijih, mora biti mirno i dostojanstveno, tako da smo ove godine odlučili, znači, da dva dana neće biti dopušten ulaz, ali isto smo tako za naše sugrađane starije životne dobi pripremili, kao i prošle godine, naše električno vozilo koje će voziti naše sugrađane koji su slabo pokretljivi ili starije životne dobi, znači tamo od zgrade Centralnog groblja Mrtvašnice, pa evo vidite ovom uzduž stazom zapravo do grobnog mjesta, znači i 31. i sam i blagdan svih svetih 1. od 9 ujutro do 16 sati. Dani su ovo kad se događa i mnogo krađa na grobljima. Iz tog razloga krenulo se i u modernizaciju videonadzora. Tako da ćemo upravo do blagdana svih svetih imati postavljen novi sustav videonadzora na upravi Centralnog groblja i na upravi Aninog groblja, a onda ćemo, kako paralelno budemo, tako ćemo i ostale uprave groblja. Ja ovu priliku koristim da se zahvalim, znači osim gradu Osijeku i gradskom prijevozu putnika, da se zahvalim policijskoj upravi Osječko-baranjskoj, koja zaista će imati pojačani nadzor i u prometnom smislu, a naravno i u smislu zaštite imovine grada Osijeka, odnosno svih 20 groblja, kako bi spriječili eventualne delikvencije ili sve ono loše što se zna dogoditi. Tijekom ove godine na grobljima se radilo i na... Zajedno sa našom gradskom tvrtkom Ukop uložili 150.000 eura zapravo u obnovu naših 20 gradskih groblja. Najveći dio je bio uložen u obnovu svih mogućih staza, kako na Centralnom groblju, tako i na groblju u Tenji, na Rimokatoličkom i na Pravoslavnom groblju. Isto tako smo radili na obnovi ograde na Centralnom groblju. Trenutno je u obnovi isto tako ogradni zid na groblju Svete Ane. Također postavljena je i solarna elektrana na zgradi ovog groblja, vrijedna 120.000 eura. Ono što moram reći kao direktor Ukopa, da, znači, za blagdan svih svetih će biti, znači, uređena sva groblja, tako da se građani osjećaju ugodno na svim grobljima kojim upravlja tvrtka Ukop. Isto tako bitno je za napomenuti da će dežurne službe biti prisutne i 31. i 1. i 2. 11. radit će, znači, od 7 do 19 sati sve uprave groblja, tako da građani, ukoliko budu imali nekakvih pitanja ili nekih zamolbi, mogu se obratiti djelatnicima tvrtke Ukop. Isto tako imamo i godinama naš besplatni broj 0800 9992. Ukoliko ima nekih pitanja o samom radnom vremenu ili da naše sugrađane nešto zanima, isto će moći putem besplatnog telefona zatražiti upit. Pratili ste još jedan Osijek Info. Hvala što ste bili s nama. Novo druženje zakazujemo za tjedan dana.